Dobro večer, poštovani gledatelji. Gledate dnevnik učenika osnovne škole Hrvatski Leskovac. Nastavna godina počela je 6. rujna, ali nisu je svi naši učenici započeli u učionicama. Zbog pandemije koronavirusa učenici naše škole gotovo 1,5 dana nisu imali terensku nastavu. Sedmaši i osmaši napokon su to nadoknadili početkom ove školske godine, od 6. do 10. rujna, u pratnji razrednica i školskog knjižničara. Odsjeli su u hotelu Bolero u Biogradu, a svakog dana obilazili su različite destinacije. Tako su u Biogradu posjetili Sokolarski centar, Memorijalni centar Faust Vrančić na otoku Prviću, Solanu u Ninu, Nacionalni park Krka, te su razgledali različite povijesne građevine u Trogiru, Šibeniku i Zadru. Maturalac, koji je višednevna terenska nastava, organizira se zbog druženja, zabave, ali i učenja. Učenici kažu da su tijekom ovog putovanja naučili mnogo o svestranom znanstveniku Faustu Vrančiću, nastajanju soli iz mora, životu ptica te povijesti gradova koje su posjetili. Ipak, u sjećanju će im najviše ostati avanture koje su doživjeli u Luna parku. I učenici nižih razreda bili su na terenskoj nastavi. Tako je. Dane kruha i zahvalnosti za plodove zemlje obilježili smo odlaskom učenika od 1. do 4. razreda na terensku nastavu na turističko-seljačko gospodarstvo Šimanović u Jastrebarskom. Ni sitne kapi kiše nisu ih spriječili da uživaju u blagodatima sela. Učenici su posjetili mlin u kojem su vidjeli kako nastaje brašno. Zatim su od dobivenog brašna mjesili i oblikovali svoje krušne proizvode. Natjecali se u perušanju kukuruza te bacanju kukuruza u košaru. Najviše je uzbuđenja i veselja izazvala vožnja traktorom. Traktor ih je odveo do farme na kojoj su razgledali različite strojeve za obradu zemlje. Prošetali su farmom i družili se s domaćim životinjama. Okrijepili su se ukusnim ručkom, a potom uživali u sportskim igrama na prostranom igralištu seljačkog gospodarstva. Učenici i zaposlenici naše škole i ove su godine u studenom prisjetili Vukovara. U srijedu, 17. studenoga, u našoj školi obilježen dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata. Učenici od 1. do 8. razreda pred školom su zapalili lampione zajedno sa svojim učiteljima. Tijekom odmora na školskim hodnicima odzvanjale su riječi poezije posvećene Vukovaru u izvedbi naših učenika. Istog dana, u 18 sati, recitatori su nastupili i na Trgu branitelja u Leskovcu, zajedno s vokalnim ansamblom Tetice iz Demelja, a predstavnici državne, gradske i lokalne vlasti položili su vijence i zapalili lampione u spomen na poginule branitelje. Nakon programa na trgu posjetitelji su u društvenom domu pogledali likovnu izložbu učenika naše škole čija je tema bila Vukovar. Tako je. Lampioni su te večere osvijetlili glavne ulice u Hrvatskom Leskovcu, podsjećajući nas na sve one koje su živote dali za Hrvatsku. Ove godine imali smo i posjetitelje u svojoj školi. Našu je školu u listopadu posjetila novinarka i voditeljica RTL dnevnika Jelena Pajić. Odgovorila je na sva naša pitanja o poslu novinara i televizijskih voditelja, ali otkrila je i čime se voli baviti u slobodno vrijeme. Te je učenicima literarne i novinarske skupine na kraju održala radionicu i dala im nekoliko savjeta za pripremu dobrih pitanja za intervju. Evo jednog dijela intervjua. Znači, voditelji jesu to dvoje ljudi koji su prezenteri te emisije, ali iza emisije je još, ne znam, sad ću bubnut, 50 ljudi, znači cijela redakcija, urednici, montažeri, snimatelji, tonski snimatelji, svi oni su dali jedan dio za tu emisiju, tako da je to puno više od to dvoje ljudi koje se u stvari vidi na ekranu. Jelena Pajić razveselila je naše novinare,
a lutkarska scena Ivana Brlić-Mažuranić najmlađe učenike. U razmaku od nekoliko tjedana u našoj školi odigrali su predstave za učenike nižih razreda. Prva predstava bila je dobro poznata bajka braće Grim, Vuk i 7 kozlića. Vrijeme je proletjelo i na red je došla i druga predstava. Ovaj put mališani su odgledali simpatičnu predstavu Zeko traži mamu. Za kraj predstave dočekalo ih je veliko iznenađenje. Nijotkud, na veselje i vrisak učenika pojavio se Sveti Nikola. Sa sobom je naravno ponio i poklone, ali i podsjetio djecu što je to lijepo ponašanje. Osim uživanja u predstavama, naši najmlađi učenici sudjelovali su u uređenju dvorišta škole. Prvi dan hladnog prosinca obilježila je pokoja zraka sunca, ali i nekoliko novih sadnica u dvorištu naše škole. Učenici 1. A i 1. B razreda uz pomoć svojih učitelja i domara uspješno su posadili 8 sadnica jabuka, krušaka i dunja. Sadnice su u našu školu stigle kao donacija ACT fondacije. Cilj sadnje je bio osvijestiti važnost brige prema prirodi te ostaviti zelenije dvorište našim budućim učenicima. Učenici nisu brinuli samo o prirodi i uređenju okoliša, nego su ove godine posebno brinuli i o proširivanju svog rječnika. Tako je, 2021. godina proglašena je godinom čitanja, a naši učenici i zaposlenici obilježili su je raznim aktivnostima u svojim razredima, ali i video prilozima u kojima govore o najdražim bajkama, knjigama, književnim djelima te o važnosti čitanja. Evo nekih njihovih izjava. Pa evo, jedna od knjiga koju sam u zadnje vrijeme čitala, a ostavila je trag na mene, bila je knjiga Marije Duenas, Vrijeme između krojenja. Bila je vrlo zanimljiva priča, a osim toga sam saznala i neke stvari koje nisam znala, na primjer o kolonizaciji afričkih zemalja i tako dalje. Znači, to je bio spoj ugode i sakupljanja informacija. Moja najdraža knjiga je Priča o džungli. Zašto? Zato što ja volim džungle i životinje puno i kada se životinje mogu razgovarati. Koliko u Parizu. Zašto? Zato što se radnje odvija u Parizu i jako je zanimljiva. Rekord dnevnik. Zašto? Zato što ima zabavne avanture. Zato što se počne. Zato što volim čitati. Video priloge u cijelosti možete pogledati na YouTube kanalu naše škole. Imamo doista vrijedne učenike. Slažem se, ali ovo još uvijek nije sve. Naši su učenici u suradnji s učiteljima zadnjih mjeseci naporno radili kako bi svoje proizvode predstavili na Božićnom sajmu koji se upravo održava u Hrvatskom Leskovcu. Učenici prodaju proizvode koje su sami napravili, a na sajmu su i naši novinari, pa ćemo se izravno uključiti u prijenos. Dobra večer, Leonardo i Ivane. Dobra večer, dragi gledatelji. Pozdravljam vas iz Hrvatskog Leskovca, s Trga hrvatskih branitelja, gdje se upravo održava Božićni sajam, na kojem sa svojim radovima sudjeluju i učenici naše škole. Posjećenost je velika i sama sam obišla štandove i moram vam reći da se na njima može pronaći svašta lijepo. A sve su to radovi naših učenika koji su zadnjih tjedana sa svojim učiteljima vrijedno radili. Izdvojila bih ukrase za bor, dekoracije za blagdanski stol, te božićne čestitke s likovnim radovima, ali pjesmama koje su napisali učenici osnovne škole Hrvatski Leskovac. Osim u kupovini, posjetitelji mogu uživati u nastupu vokalnog ansambla naše škole, te u dobroj hrani i piću. Sigurna sam da će se za svakog ovdje pronaći ponešto. Stoga vas pozivam da svakako navratite na trg i uživate u božićnom ugođaju. Lijep pozdrav! Hvala ti. Nadam se da će i nama kupiti neki poklončić na sajmu. Bilo je to sve od vijesti za večeras. Ne mijenjajte program jer slijede sport i vremenska prognoza. Želimo vam ugodan ostatak večeri.